U Sarajevu je potpisan ugovor o sufinansiranju projekta sanacije Koševskog potoka u vrijednosti od 200.000 maraka. Ugovor su potpisali gradonačelnik Sarajeva Alija Behmini i načelnik općine Centar Dževad Bećirević. Ovim projektom predviđeno je čišćenje gornjeg dijela potoka od otpadnog materijala. Također je planirano ispitivanje zatvorenog zagađenog dijela potoka od Pionirske doline do općine Centar. Skoro 2 kilometra, bolje rečeno, 1,8 km reguliramo i čistimo ovaj otvoreni dio Koševskog potoka koji je neuralgična tačka za Sarajevo u cjelini, a boga mi i za Miljevsku.